Željana Zovko i Ante Mihanović, kandidat i kandidatkinja s liste HDZ-a na predstojećim europskim izborima, održali su konferenciju za medije na temu Europska ribarstvena politika i regionalni razvoj. No prije nego su se dotakli teme, duži uvod su iskoristili za nabrajanje dosad uloženog i planiranog. U ovom razdoblju, u ovom desetljeću je osigurano 25 milijardi eura iz europskih fondova. Dakle, želja je da podignemo našu produktivnost i našu konkurentnost. U prethodnom razdoblju, dakle ovih 11 godina koliko smo u Europskoj uniji, pokazali smo da i zaista znamo iskoristiti europska sredstva i Hrvatska je u suficitu 14,6 milijardi eura. Istaknuo je kako brojni infrastrukturni projekti ne bi bili mogući bez EU fondova. Mi to najbolje ovdje u Dalmaciji znamo, vidimo kroz Pelješki most, kroz mnoge infrastrukturne projekte, aglomeracije, društvenu infrastrukturu, prometnice i sve ostalo što se događa oko nas. Naravno, tu je i energetika i LNG terminal. Najavio je kako u idućem razdoblju planiraju uložiti 2 milijarde eura u obrazovanje. Dakle, u škole i vrtiće, jer nam je cilj do 2030. godine da sva djeca budu upisana u vrtić i da nam škole budu u jednoj smjeni. Poseban naglasak će se staviti na posebnosti unutar Hrvatske. Dakle, na naša brdsko-planinska i potpomognuta područja, na naše gradove kroz ITU mehanizme gdje ćemo uložiti preko 680 milijuna eura, naglasak na otoke, dakle, održivost, ekologija i razvoj naših otoka 150 milijuna eura i ono što je posebno meni zanimljivo, a to je industrijska tranzicija gdje posebice u ruralnim i manje razvijenim dijelovima Hrvatske želimo uložiti u nove tehnologije, u mlade ljude, u start-upove kako bi uhvatili i bili u korak sa najrazvijenijim zemljama Europe i svijeta. Ono što sve ovo rezultira, dodao je da standard u Hrvatskoj raste. Rastu nam plaće, rastu nam mirovine, raste nam BDP, raste nam kreditni rejting. Ako se sjećate, naš kreditni rejting je do prije 8 godina bio na razini smeća, kako su ga tada nazivali, danas je investicijski kreditni rejting. To je sve dovelo da smo mi od prije 8 godina bili na nekih 61% razvoja Europske unije, danas smo došli na 76% prosjeka razvoja Europske unije. Mihanović smatra da će se u narednom razdoblju Hrvatska nastaviti razvijati brže od prosjeka Europske unije, a cilj je da se dođe do 80% razvijenosti, jer tada se trendovi mijenjaju. Tada se zaustavlja u potpunosti iseljavanje i dolaze do suprotnih trendova. Što se tiče ribarske politike, koja je tema same konferencije, Željana Zovko kazala je da se ova vlada u Europskom parlamentu zalaže za očuvanje održive ribarske politike, koja će ići u korak sa zelenim politikama. Ali očuvati naše male ribare, očuvati sve ono što čini Dalmaciju Dalmacijom, što čini našu zdravu hranu, što čini naš način života toliko privlačnim da imamo ovoliki broj turista. Sve suprotno od toga će značiti da svugdje imate istu ponudu, istu ribu, isti način serviranja, isti način uživanja u gastronomiji i onda će Dalmacija bi izgubila svoj značaj. Ono za što smo se borili u Europskom parlamentu, konkretno ja, je da se suprotstavimo lijevim politikama i ideologijama, da se ovdje uvoze ribe iz trećih zemalja. Zovko je naglasila kako moramo štititi našu poljoprivredu i ribarstvo, ali istovremeno moramo tražiti veze sa trećim zemljama u kojima možemo vidjeti svoja tržišta za izvoz proizvoda. Istaknula je i kako puno ljudi dolazi u Europu kako bi tu ostvarilo svoj život. Hrvati će se isto tako vratiti, ali obogaćeni mladi, ali obogaćeni nekim novim znanjima. I mi moramo biti adekvatno im pružiti prostora i sredstava da ta znanja apsolutno stave u upotrebu i u korist hrvatskih građana i Republike Hrvatske. Zbog toga vlada sa svojim politikama radi transformaciju i munjevitu promjenu, ističe Zovko.